Pozdrav svima dragi naši i dobrodošli u naš novi video. U današnjem receptu ćemo raditi pogačice sa čvarcima. Najprije ćemo zamjesiti jedno obično tijesto i javimo se kada nam se tijesto lijepo udvostruči. Znači ovdje imamo oko 350 g brašna i oko 250 ml mlake vode ili mlijeka, jedna kašičica ili jedna vrećica suhog kvasa, malo šećera i malo soli. Evo, tijesto nam se lijepo diglo, sada ćemo ga razvaljati. Uzimamo ovako fino mljevene čvarke i sada mažemo jednu stranu.